Svjedoci kažu da je prije 20 godina Gissing, zabačeni komadić Austrije na granici s Mađarskom, bio toliko siromašan da se nije razlikovao od najdepresivnijih hrvatskih krajeva. Danas je Gissing svjetsko čudo. Prva regija koja primjenjuje nove tehnologije kako bi sama proizvodila toplinsku i električnu energiju, i to iz obnovljivih izvora poput drvnog otpada ili gnojiva. Cijeli kraj je procvjetao, a ovaj čovjek, nakon 7 gradonačelničkih mandata, prenosi svoje iskustvo onima koji žele slušati, a takvih je sve više. Zašto uvoziti naftu i zemni plin iz Rusije i Saudijske Arabije kad 1000 tona otpadnog drva trunu u našim šumama? Samo od trulog drva ovdje proizvode nekoliko vrsta goriva, jeftinijih i ekološki prihvatljivijih od fosilnih. Današnji Gissing poligon je uspješnih znanstvenih eksperimenata i ekoloških programa. 30.000 ovdašnjih stanovnika grije se i osvjetljava preko 30 malih komunalnih tvornica goriva od biomase. Za selo Urbersdorf farmeri sami proizvode toplinsku energiju. Starije drveće ostavljaju da trune u šumama 2 godine, a zatim ga sijeku na komadiće i donose ovamo. Više od polovine kućanstava u selu plaća grijanje drvnim otpadom umjesto novcem. U selu Štrem ekofarmeri svoje gnojivo prije upotrebe donose u bioplinsku rafineriju. Za uzvrat dobivaju električnu energiju i kvalitetan kompost. Od pokošene trave proizvodi se električna energija. Nakon prerade farmeri dobivaju mulj i ovaj materijal, pa ga vraćaju na svoja polja kao kvalitetno gnojivo za ekološku poljoprivredu. Suvremenom Gissingu sjajno pristaje ime kojim ga nazivaju autohtoni gradišćanski Hrvati – Novi grad. Čudo ovdašnjeg napretka nastalo je iz sinergije sposobnog gradonačelnika i avangardnog znanstvenika koji je umjesto bijega u Beč odlučio ostati u rodnom kraju i primjenom novih tehnologija stvoriti bolji sustav. Naš je plan da sami proizvodimo toplinu, struju i goriva. To je moguće, mi to znamo. Imamo i više resursa nego što je potrebno. Razvili smo nove tehnologije i sada moramo izgraditi postrojenja koje će nam omogućiti potpunu energetsku samostalnost. Očekujem da ćemo ostvariti taj cilj u iduće 3 do 5 godina. Na pustoj ledini uz bivšu hladnoratovsku granicu danas stoji moderna zgrada Europskog centra za obnovljivu energiju, Sorbona zelene energetike. Državni dobavljači energije u početku su nas smatrali luđacima. Kakva je to ideja da sami proizvodimo energiju? Pa za to su oni ovdje. Tako su barem mislili. Jeftinija alternativna energija nije donijela samo niže režije i čišći zrak. Ona je u Gissing privukla i brojne industrijske tvrtke koje su ovdje otvorile više od 1000 radnih mjesta. Profitirali su i lokalni poduzetnici. Pogotovo obitelj Drašković, plemićka loza gradišćanskih Hrvata koja i danas živi u dvorcu iznad Gissinga. Ovaj kraj nekad je izgledao baš kao što danas izgleda Lika ili neki dijelovi Slavonije. Mnogo zemlje i šume, ali nema proizvodnje ni perspektive. Ima ljudi koji bi željeli nešto raditi, ali nema posla i nema nade. A onda se odjednom pojavila nada. S mnogo šumskih i poljoprivrednih zemljišta, Draškovići su kao vjerojatno najbogatija obitelj u regiji ušli u projekt zelenih tvornica energije. Mnogo nam je pomogao ulazak u Europsku uniju koja je sufinancirala naše projekte. Postali smo nešto poput meke za obnovljivu energiju, pogotovo biogoriva. S vremenom je čak i izgrađen hotel, jer 1000 ljudi iz cijelog svijeta dolaze vidjeti što se ovdje događa. Prva reakcija kod mnogih mogla bi biti da ono što je moguće u Austriji teško može biti ostvarivo u Hrvatskoj. No bivši gradonačelnik podsjeća da su i njih godinama smatrali luđacima. Sve se promijenilo 1995. kada Austrija ulazi u Europsku uniju. Tek tada se vizionarima iz Gissinga otvorio put do fondova za zelene projekte. Veliki energetski monopolisti i danas pokušavaju ometati ovu viziju. U mnogim evropskim državama političari su dio energetskih kompanija, kao direktori ili članovi odbora. Zarađuju od toga pa su češće skloni braniti interese energetskih magnata umjesto interesa građana. To su zapreke razvoju obnovljive energije. Unatoč tomu, sve više gradića i regija u Europi uspješno primjenjuje znanja stečena u Gissingu. Hrvatska zasad nije među njima. Iako je taj Gissing zapravo jako blizu. Toliko da i lokalni plemići nose hrvatsko prezime.